Ubijen si jer si imao samo drugo ime. Ubijen si jer si na ruci nosio bijelu traku. Bio si dijete i znao nisi šta zločinac sprema. Kome si ti bio kriv, mali dječače? Ubila te je ruka koja nije imala milosti ni pokajanja. Ubijeni su i tvoji drugari, vršnjaci sa kojim si često igrao se na prijedorskim ulicama. Te ulice sada mirišu na tugu i bol, mirišu na vas. Maja 1992. godine u Prijedoru je ubijeno 102 djece. Ubijeno je više od 3000 prijedorčana, među kojima 256 žena. 31.000 ljudi bila je zatočena u logorima. 53.000 su žrtve progona i deportacije. Ovi podaci govore nam da nikada ne zaboravimo Prijedor. Nikad ne zaboravimo da su nedužni ljudi ubijeni i protjerani sa svojih ognjišta. Nikad ne zaboravimo da je zločinačka ruka bila spremna ubiti dijete bez milosti i pokajanja. Dan kada se obilježava Dan bijelih traka i sjećanje na događaje koji su počeli dešavati se 31. maja 1992. godine, sjeti se Bošnjača onih koji su ubijeni. Pričaj svojoj djeci o Prijedoru, Srebrenici, Zvorniku, Ahmićima. Pričaj i onima koji su im prekinuli život. Kako Abdullah Sidran kaže, prijedorska bijela traka crnja je od svakog mraka. Dan bijelih traka mirnom šetnjom obilježen je u Kalesi. Prvi maj se obilježava kao Dan bijelih traka. To je datum kada su srpske vlasti u Prijedoru obavezale svo nesrpsko stanovništvo da nose bijele trake na rukama ili da izvjese na svoje prozore bijele čaršafe. Dakle, oni su bili bukvalno žive mete koje su u svakom momentu bile na nišanu srpskog agresora. Mi ovom današnjom šetnjom želimo da čuvamo kulturu sjećanja, da ukažemo na stradanje Bošnjaka u protekloj agresiji i da doprinesemo tome da prenesemo poruku da se takva zla više nikad nikome i nigdje ne ponove i da mi jednostavno ne zaboravimo da nam se opet ne bi desile iste stvari. Udruženje Korak, kao i svake godine i ovaj put smo se odlučili da obilježimo Dan bijelih traka, dan stradanja naših koji su stradali u Prijedoru. Nadamo se da ćemo ovaj dan obilježiti onako kako treba, mirnom šetnjom i sjećanjem na sve žrtve. Udruženje Korak će svakako i sve ostale aktivnosti kao i što i već radi ovakve stvari organizuje i uvijek će biti tu da se ne zaboravi ono što je se desilo Bošnjacima na području Bosni i Hercegovine, ne samo na području općine Kalesija. Općina Kalesija stoji na stanovištu da i općinski način, gospodin Seja Đafić, da ovakve manifestacije trebamo pamtiti, trebamo sjećati i ponavljati ih svaki dan i svakog mjeseca, svake godine, da se ne zaboravi šta je se desilo 31. maja 1992. godine u Prijedoru. Ovo nije samo sjećanje na Prijedoru, ovo sjećanje na cijelu Bosnu i Hercegovinu, odnosno sjećanje na sve događaje, sva dešavanja i na sva mjesta i na sva naselja, i na sve gradove u Bosni i Hercegovini koji su doživjeli sličnu ili istu sudbinu kao i Prijedor. Općina Kalesija i općinski načelnik stoje na raspolaganju i udruženjima i vladinom i nevladnom sektoru da ovo podržimo i da ovo zabilježimo i da se nikad i nikome i ne ponovi i ne desi u Bosni i Hercegovini. Organizatori obilježavanja bili su BKC Alija Izetbegović Kalesija, Udruženje građana Korak i Međusislamske zajednice Kalesija. Obilježavanju su prisustvovali predstavnici općine Kalesija, Međusislamske zajednice Kalesija, javnih ustanova, učenici osnovne škole Kalesija, predstavnici kalesijskih udruženja i organizacija.